Slavimo upravo u Makarskoj iz razloga što obilježavamo bitku koja se dogodila ispred Makarske, znači u našem akvatoriju davne 884. I nije to jedina veza Makarske sa Hrvatskom ratnom mornaricom. I Makarska i cijela Makarska rivijera, Podgora i naši težaci su se borili u Drugom svjetskom ratu, a do ovog novije povijesti Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Poštovani uzvanici, poštovani hrvatski mornari, u ime svoje osobno, u ime župnika Donjure, u ime cijele želimo posebno zahvaliti dragome Bogu na daru naših dragih mornara, na svim onima koji su dali život za obranu naše domovine, kao i onima živima koji evo svoj duše svih vjernih mrtvih po milosrđu Božje počivale u miru. Amen. U ime O čas! Opa, pa se glavu. Čom glavu.
Ste svi vi? Jes, ja nisam. Jedino on nije bio. Jedino nije, on nije bio. Ovo je novi, ovo je novi. Ovo je novi. Šta te zanima, video?